Dobar dan, drugari. I danas čitamo jednu priču koja se zove Zubocvijet. Napisala i ilustrovala Petra Vujsić. Nekada davno živjela jedna djevojčica po imenu Hana. Hana je voljela cvijeće. Jednoga dana Hana je pitala mamu. Mama, da li mogu ići samo u šumu da berem cvijeće? Možeš, ali ne idi predaleko, reče joj mama. Krenula je uskim putezgom i tako je Hana išla šumom i odjednom ugledala puno cvijeća. A među cvijećem bio je jedan novi cvijet za koji nije znala kako se zove. Hana ga je nazvala Zubocvijet. Pogledala je upalen cvijeta i tu je vidjela novo sjeme, sjeme zubavi. Ljudi su od tada presađivali sjeme, pa Zubocvijet svake godine iznova cvijeta širom planete. To je bilo sve za danas, drugari. Priča je bila malo kratka, ali slatka. Vidimo se sljedeći put. Ćao, drugari!